Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Herudin Luda Nekić, čovjek širokih umjetničkih afiniteta, započinje i završava knjigu kratkih priča pjesmom. Neobično. Samo do ulaska u ovaj raskošni svijet njegovog pripovijedanja. Kažem neobično, jer ako počnete sa čitanjem priča, shvatit ćete koliko je poetike i pjesničkog zapravo utkano kao potka u njegove priče. Koliko lirskog u prozi koja dodiruje dušu, koja pokreće sve damare, posebno nama koji smo u srednjem ili starijem dobu. Staro ranje i malo svoga pripovjedača, evo u Bijelo polje kroz ružu Lakova, dobi priče kroz koje kao da odzvanja onaj povijek iz priče Bore Stankovića, staro, staro mi dajte. Ona žal koja pritiska grudi, koja udara i pucira slepočnicama. Žal za onim što neumitno prođe. Već prvom pričom on dijeli karijerovsko sjećanje sa čitaocima, posebno sa nama njegovim zavičajcima, nudeći nam slike likova i igara koje su nas povezivali magijom njihovog učešća u našim djetinjstvima, od Paule i njenog zabavnog parka, preko kolača koji su oblikovali sa lakoćom užarena željeza, kao što to Čekić vremena kuje i otkiva naše sudbine na obalama Rima. I odmah u prvoj priči, uz Paulinu vrtešku i vrteška njegovog glavnog junaka napravljena od praznih kutija šibica, kao simbol curriculum vitae rečeno na latinskom ili začaranog kruga života. Žal, reko žal rođeni sjete i odjeven nostalgijom autora. Da li je moguće da čovjek tek kad ode bolje vidi, ili kad vrijeme prođe, shvatimo tek tada vrijedno sadašnjosti i svakodnevnice, nije li to zapravo naša kazna? Što smo dalje od zavičaja, to je jača jeka u našim venama. Njegove priče nijesu obična naracija, već su duboko traganje za odgovorima i ujedno snažna obrana pravih, starih vrijednosti koje novo vrijeme i običaj nemilosrdno potiru. Ovo je snažna pobuna protiv otuđenja koje se uspostavlja kao opšti model. Otuđenje rađa sebičnost, životnu sterilnost u relacijama između ljudi. Autor u priči kaže, u iščekivanju zadnjeg iftara u mjesecu Ramazanu, sjedeći kraj prozora, zagledak se u krovove kuća ispred sebe na koje se polako počinjao spuštati mrak. Pomalo me boljela ova jeziva tišina, ovaj zapadnički perfekcionizam, ovi krovovi na kojima nema ni jednog polomljenog crijepa, ni bušnih olunka, bašči bez samoniklog cvijeća, već je puno pustih ulica bez vesele dječje graje. U njegovim pričama naišao sam i na filozofiju življenja, koje se i sam uporno pridržavam, gdje je osnovna ideja vodilja da je život opstanak uz očuvanje dostojanstva. I kada smo već kod filozofije, na izuzetan način, iskreno i spontano jednom rečenicom, u posljednjoj priči knjizi Akšan o Mahali, da je primjer toleranciji koji je vrednije od svih predavanja na svjetskim univerzitetima na tu temu. O toleranciji koju nose ljudi ovog grada i koja je, vidjet ćete, iz ovog primjera toliko prisutna u njemu, kad u toj priči priziva sjećanje tragovima svog djetinjstva i mladosti, sve drage ljude od rodbine do komšija i sve ono što ga odredilo kao čovjeka, on čovjek, kako rekao, jasnog identiteta kaže. Tu u sokaku sam iščekivao da sretnem i našeg popa. Sijede i kratke brade, Sivu Basjekića, kada bi se vraćao sa bogosluženja, a koji bi nas poslije pozdrava, dobar dan, blago milovao po kosi. U tom trenutku zanesenog sjećanja, učini mi se da sam dječak i da u bare kramazanskim danima sa sokačkom djecom kraj Arifovih tarava čekam da na harem džamiji za svijetle kadilji i da mi sjedinjenim glasom i sve snage viknemo sokako juftar. Odabrana gospodo, uvijek mi čini posebnu čast i zadovoljstvo da budem učesnikom književnog programa u Ristovom, Ćamilovom i Bulevom gradu. Večeras posebno, jer se književnom dijelu ovih velikana pridružuje knjiga Herudina Nekića, Ružakova. To zadovoljstvo proizilazi iz činjenice što promovišemo jednu knjigu koja svojom naslovnom sintagmom na najbolji način oslikava ono što jeste život i što jeste trajanje i što jeste značajan doprinos Bijelog polja.
nastavna sintagma koja je sastavljena od dvije riječi koje su različite etimologije, pokazuju svu uspješnost i ljepotu grada u kojem sam večeras. Pisano umjetničko djelo vrijedi upravo onoliko koliko je u njemu iskazan pišev talenat. Sve ono drugo što procjene temeljena balerima kao što su pisalačka dosljednost žaru, odnjegovani stil i hrabro ulaženje u nove teme, samo je opisivanje, detaljiziranje jedne konkretne poruke. Preporučuje li se neko dijelo za čitanje ili ne? Kod autora Hajrudina Mekića u takvom pitanju onda odgovor mora biti, sudeći po sadržaju stranica Ružakova, samo pozitivan. Da, preporučuje se. A evo i zašto. Zato što je ovo hedija za budućnost i ilač protiv zavičajne bolesti tuge. Ovo je knjiga čije stranice će vas negdje u daljini, daleko od zavičaja i vremena, zapuknuti kao sabahazorski vjetar sa obrova, koji po gornjoj mahali raznosi tek rasvjetale latice Behara. A tamo u daljini džanarike su slađe, a ćutek ne boli, dok barka uspomena plovi pučinom sjećanja i sna, uzima nove sadržaje i biva bogatija. Ovo je knjiga autora koji je majstor boje i majstor riječi. Slikara koji se nadao da će lik svog muslije bolje zapamtiti i nacrtati ako mu dodine bradu i saru. A danas, u priči među ovim koricama, autoru se čini da još uvijek vidi one tople oči, njegov osmijeh i svaku boru na licu. Prije svega želim da vam se zahvalim što ste odvojili svoje vrijeme i da će vas ovdje budete se nadali. Posebnu zahvalnost dugujem poslanicima Centra za kulturu Bijelo Polje na čemu sa direktorom Izetom Erovićem. Zahvaljujem se večerašnjim promoterima profesoru Drašku Došljaku i književniku Slobodanu Zoranu Obradoviću na nesebičnom i lijepom opisu ove knjige. Također zahvaljujem glumcima Bjelopolskog pozorišta Izetu Nulebegoviću i Slađi Bubanjinu, koji su nadahnuto kazivali odlomke iz moje knjige. Dugujem zahvalnosti svim književnicima koji su u ovoj knjizi iz duše perom napisali svoje ukazove. Zahvaljujem glavnoj sponzorici promocije Seliji Kučević. Također dugujem veliku zahvalnost glavnoj urednici knjige, uzoritoj književnici Šerki Begović-Lična iz Novog Pazara.